Što se tiče roditelja, i tu kao i u svakoj drugoj stvari ljude možemo podijeliti na dvije podvrste. Prvi, oni kojima su roditelji još živi i svakim danom mogu uživati u druženju sa njima, biti potpomognuti roditeljskim dovama i podrškom, činiti im dobročinstvo, oni su u velikoj blagodati. I drugi, oni kojima roditelji nisu više živi. Prvi bi mogli puno da nauče od drugih. Dobra vijest za sve je da i prvi i drugi mogu učiniti roditeljima dobročinstvo. Prvi moraju posebno paziti. Drugi, oni kojima roditelji više nisu živi, mogu za njih udjeljivati sadaku, mogu za njih činiti dobu. Šta više, kažu da je najiskrenije dobročinstvo ono nakon smrti. Jer u toku života čovjek može da se nada nekom interesu, da će ga roditelj bolje pogledati, da će mu bolje ostaviti, a nakon smrti tada je najpotrebnije dobročinstva i tada je dobročinstvo iskreno. I druga dobra vijest je da smrt nije konačni rastanak, da dunjaluk nije mjesto rastanka, već da na onom svijetu posebno zauzimanje bit će zauzimanje članova porodice jednih za druge. Ako jedni uđu u dženet, zauzimat će se za druge. Zato nadamo se da ćemo se na onom svijetu konačno sastati kao vjernici. Salam alejkum.